U zadnjim mjesecima Drugog svjetskog rata, elitne skupine savezničkih agenata i komandosa ubacile su se u Njemačku. Njihov tajni zadatak bio je pohvatati Hitlerova takozvana čudesna oružja i znanstvenike koji su ih gradili. Nismo tražili lorda Ho-Hoa, Himmlera ili Hitlera. Tražili smo isključivo ljude za koje su se zanimale obavještajne službe. Kako su saveznici napredovali u sjevernoj Europi, postojala je bojazan da bi Hitler mogao uzvratiti udarac u posljednjem pokušaju osvete. Obavještajni izvještaji govorili su da bi nacistički znanstvenici mogli graditi oružja za masovno uništenje, no bi li ih se Hitler usudio upotrijebiti? Bilo je hitno, jer da je Hitler imao bombu, danas bismo svi vjerojatno govorili njemački. U uvodu hladnog rata, Amerikanci i Britanci započeli su tajnu utrku protiv Rusa u okupljanju njemačkih znanstvenika. Ulozi nisu mogli biti veći. Pobjednici bi mogli razviti Hitlerova čudesna oružja za kontrolu novoga svijeta. Lov na Hitlerove znanstvenike. 6. lipnja 1944. Dan D. Najveća amfibijska invazija u povijesti. No budućnost Drugog svjetskog rata još je uvijek bila upitna. Iza scena, saveznički obavještajci bojali su se da bi Hitler mogao planirati osvetu. 7 dana poslije dana D, ti su strahovi bili potvrđeni. Čudan objekt, putujući brzinom 650 km na sat, pojavio se na nebu iznad Londona. Isprva se mislilo da je to nekakav avion. Tek kada se strovalio prema zemlji, shvatili su što je to zapravo. Leteća bomba. U iduća 4 dana još ih je stotine palo na London. Jedna je 18. lipnja ubila 121 čovjeka. To je bilo prvo od Hitlerovih osvetničkih oružja, poznatije kao V1. Saveznici nisu imali ništa slično u svojem arsenalu i činilo se da nema načina da se to oružje zaustavi. A ako Hitlerovi znanstvenici mogu stvoriti nešto kao što je V1, kakve su još zastrašujuće uređaje gradili? Hitler je tražio oružje koje bi dobilo rat. Mislio je da bi to mogla biti raketa V1. Razvijali su mnogo vrlo egzotičnih projekata u tim zadnjim mjesecima rata. Nacističko je vodstvo oduvijek uviđalo važnost tehnologije i ulagalo je mnogo novca u rakete, avione, pa čak i u automobilističke utrke. Kao posljedica toga, njemački su automobili dominirali utrkama u 30. godinama, no Hitler je bio nagrađen mnogim drugim znanstvenim otkrićima. Možda je najveće i najopasnije bila atomska fizika. Nuklearna fisija najprije je otkrivena u Njemačkoj. Neki od najboljih njemačkih fizičara bili su Židovi i nacisti su ih prisilili da napuste zemlju. Većina njih otputovala je u SAD i tamo su donijeli uznemirujuću vijest da bi Njemačka mogla raditi na atomskoj bombi. To je upozorenje nagnalo Pentagon na pokretanje tajnog razvoja vlastite bombe pod kodnim imenom Projekt Manhattan. Cijeli se projekt zasnivao na strahu. Projekt Manhattan zapravo je nastao iz straha. Da je strah postao stvarnost, uništio bi Sjedinjene Američke Države. Robert Furman radio je u Pentagonu. Tada su ga regrutirali za koordinaciju tajne misije u Europi. Plan je bio poslati specijalne agente koji bi locirali i ugasili Hitlerov atomski program, što je brže moguće. Agenti su morali pronaći jednu ključnu metu, vodećeg njemačkog fizičara i šefa njemačkog atomskog projekta, Wernera Heisenberga. Misija je trebala elitne agente na terenu, koji će tražiti Heisenberga i njemačko postrojenje za razvoj bombe. Marty Previte bio je jedan od tih tajnih agenata.
Kad je ova fotografija objavljena 1947. godine, sakrili su moje lice jer sam bio specijalni agent kontraobavještajnog korpusa i trebao sam biti inkognito. Kako bi agenti mogli operirati gdje god su htjeli, nosili su specijalne propusnice s najvišim sigurnosnim ovlaštenjima. Svrha posjete, istraživanje obavještajnih ciljeva, odstranjivanje dokumenata, opreme ili osoblja. Ovo je bilo moje odobrenje da učinim sve što sam trebao. Zarobljavam ljude ili bilo što. Kasnije su te propusnice bile od neprocjenjive vrijednosti i dopuštale su im kretanje iza savezničkih prvih borbenih linija. Bio je još jedan cilj, jednako važan koliko i znanstvenici. Saveznici su znali da su nacisti prikupili 1000 tona urana, neophodnog sastojka atomske bombe. U strahu da bi ga nacisti mogli iskoristiti u vlastitoj bombi, saveznici su htjeli doći do njemačkih velikih rezervi tog rijetkog elementa. Projekt Manhattan trebao je prikupiti uran za vlastitu atomsku bombu. Specijalni agenti imali su naređenje pronaći tajno nacističko skladište. Misija je dobila kodni naziv Alsos. Pravo značenje imena tajilo se pred gotovo svima. Osobito pred generalom Grovesom, glavom projekta Manhattan. Mnogo godina kasnije otkrilo se da je Alsos grčka riječ za gaj. Was Greek for a grove of trees. Now, I think Mislim da bi general Groves zadrhtao da je tada znao da smo projekt imenovali po njemu, jer Grove znači gaj. Dok su se agenti Alsosa pripremali za put u sjevernu Europu, Britanija se počela braniti protiv raketa V1. Nove protuzračne bitnice i baražni baloni presretali su rakete. I britanski piloti lovci, čiji su avioni bili brži i okretniji, također su učili kako uništiti leteću bombu. No panika ni u kojem slučaju nije prošla. Baš kad se činilo da su Britanci napokon pobijedili V1, njemački su se znanstvenici spremali ispaliti još strašnije osvetničko oružje na London. Ovo su njemačke snimke ispitivanja najnovijeg uređaja u Hitlerovom tajnom arsenalu, rakete V2. V2 je bio velik napredak u povijesti naoružanja, sudeći prema vojnom analitičaru Robertu Hewsonu. Značaj rakete V2 je da su ljudski inženjeri prvi put mogli lansirati navođeni projektil koji će putovati nekoliko stotina kilometara i pogoditi otprilike tamo kamo ste naciljali. To je bilo čudesno oružje, jer nakon lansiranja i usmjeravanja raketu je bilo nemoguće zaustaviti. Mješavina alkohola i tekućeg kisika pokretala je raketu 320 km za manje od 5 minuta. Nosila je bojevu glavu tešku 1 tonu, koja je bila u stanju sravniti cijeli kvart. Pravi tehnološki napredak bio je sustav navođenja. Žiroskopi su upravljali krilcima i ispusima koji su skretali raketu prema njezinom cilju. Njemci su uspješno lansirali prvu balističku raketu na svijetu. Britanija, Amerika i Rusija nisu imale ništa slično u svojim arsenalima i očajnički su htjele doći do rakete i čovjeka koji ju je izgradio, Wernera von Brauna. Von Braun je bio dio skupine znanstvenika vizionara. Ljudi koji su sanjali o letu u svemir, koji su bili gotovo ludi, jer su s doista primitivnom tehnologijom, koja je tada postojala, sanjali o putovanju prema zvijezdama. To je bilo osobito svojstveno von Braunu. Hitler je želio da von Braun testira te rakete kao oružje. Von Braun je toliko podržavao Hitlerov plan da se ne samo pridružio nacističkoj stranci, već je postao i počasni bojnik SS-a. Konrad Dannenberg bio je jedan od von Braunovih štićenika u raketnoj propulziji.
Bio je u kasnim 20. godinama kada je upoznao legendarnog oca raketa. Dojmio me se. Nije bio samo dobar tehničar i inženjer. Bio je i dobar upravitelj. I uvijek je naglašavao da svi radimo kao tim, a on je samo vođa tima. Svaki je od saveznika htio biti prvi koji će zarobiti von Brauna i njegove smrtonosne rakete. Svi su znali da je to bila budućnost ratovanja. Veliki bombaški napadi na glavno postrojenje za V2 rakete prisilile su njemačke znanstvenike da se presele na tajnu lokaciju. Obavještajnih izvještaja o von Braunu ili njegovoj novoj tvornici raketa bilo je malo. Britancima su drugi vrhunski nacistički znanstvenici bili na dohvat ruke. Specijalnu jedinicu komandosa kodnog naziva 30AU organizirao je Ian Fleming, kreator Jamesa Bonda. Jedan od njegovih agenata bio je Charles Wheeler, sada veteran dopisnik BBC-a. Mornarički časnici, a mislim i marinci, jedinice 30AU, držali su da će on većinu rata provesti u noćnim klubovima i na skupim ručkovima, tako da ga nismo smatrali jednim od nas. Dok je Ian Fleming nastavio živjeti raskošno u Londonu, okorjeli komandosi jedinice 30AU otišli su u sjevernu Francusku. Nosili su crnu knjigu, popis 100 ciljeva koje je prikupila britanska obavještajna služba. Nismo tražili lorda Ho-Hoa, Himmlera ili Hitlera. Tražili smo isključivo ljude za koje su se zanimale obavještajne službe. U crnoj knjizi bila su imena, ciljevi, mjesta, ljudi. Najvažniji su bili njemački znanstvenici. Najvažniji cilj bio je Helmut Walter, izumitelj čudesnog novog avionskog pogona. To je bio avionski motor za Messerschmitt, koji je bio tako napredan da ni Britanci ni Amerikanci nisu imali ništa slično. Imao je brzinu penjanja 9,6 km za 2 minute. Ovaj filmski arhiv koji se prvi put prikazuje na televiziji pokazuje Waltera koji visokim nacističkim časnicima pokazuje svoju tvornicu. Kao i von Braunove rakete, Walterovo istraživanje bilo je izuzetno privlačno Trećem rajhu, ali njegovu su tehnologiju jednako toliko željeli i saveznici, sudeći prema povjesničaru obrane, Matthew Atleyu. Tehnologija koju je Walter razvijao bila je saveznicima od izuzetnog značaja. Admiralitet je to vidio kao dragulju kruni njemačke ratne inovacije i nešto što se mora razviti u Ujedinjenom kraljevstvu. U zadnjim mjesecima 1944. britanske i američke znanstvene misije napredovale su kroz Francusku jednako brzo koliko su napredovale i savezničke vojske. Ali ključni znanstveni ciljevi i dalje su bili u samoj Njemačkoj. Uskoro će se morati suočiti s novom prijetnjom. Na istoku je ruska crvena armija ubrzano napredovala kroz Poljsku prema njemačkoj granici. I oni su željeli zarobiti najbolje nacističke znanstvenike. Iako su službeno bili saveznici, vladalo je duboko nepovjerenje između Amerike, Britanije i Rusije. Saveznici su zajednički htjeli poraziti Njemačku. No, kako se rat bližio kraju, počele su se pojavljivati napetosti i pukotine koje su postojale tijekom cijeloga rata, ali su postajale sve očitije kako se bližio poraz Njemačke. U veljači 1945. s nacistima pred krahom, tri su se vođe susrele na Jalti i dogovorile podjelu Njemačke na 3 okupacijske zone. Ali planirane zone povećale su hitnost lova na Hitlerove znanstvenike. Mnoga područja pod ruskom kontrolom sadržavala bi znanstvene ciljeve i Crvenoj su armiji sada ta ključna mjesta bila na dohvat ruke. Nekoliko tjedana poslije Jalte Britanci i Amerikanci prešli su rijeku Rajnu i raširili se Njemačkom u nadi da će do svojih ciljeva doći prije Rusa. Obavještajni izvještaji govorili su da je Werner von Braun preselio svoju tvornicu raketa V2 u središte Njemačke. Trag je vodio do gradića Nordhausena.
Ujutro 11. travnja 1945. američki je tim došao do ovih brda gdje su naišli na zaprepašćujuće otkriće. Pod zemljom je bila skrivena von Braunova tajna tvornica u kojoj su se gradile 1000 raketa V2. Postrojenje je bilo golemo. 2 glavna tunela, svaki duži od 1,5 kilometra, bila su povezana s 46 manjih tunela. Poznata kao Mittelwerk, to je bila najveća podzemna tvornica na svijetu. Amerikanci su bili zapanjeni onime na što su naišli. Otkrivanje toga sigurno je bio Tutankamonovski trenutak za američke vojnike. Znali su da postoji i imali su predodžbu što se ondje događa. Ali odjednom su se našli u Aladinovoj špilji, jer su našli proizvodne trake koje nisu bile oštećene bombardiranjem. I tamo su bili deseci netaknutih oružja. Znanstvene ekipe uputile su se u Mittelwerk, oduševljene pronalaskom ovog tehnološkog blaga. Danas su ovi tuneli sve što je ostalo od golemog podzemnog kompleksa. Proizvodnja je bila na proizvodnoj traci i morali ste biti na svom radnom mjestu i obaviti svoj dio posla prije nego što je traka otišla dalje. Proizvodnja je trajala dan i noć. Ove rijetke fotografije otkrivaju veličinu von Braunove operacije. Više od 4000 raketa V2 proizvedeno je u manje od 9 mjeseci. Ali ništa nije moglo pripremiti Amerikance na način na koji se proizvodnja odvijala. Nacisti su koristili 1000 robova za rad u tunelima. Jedan od njih bio je Andrew Herskovits, kojemu je bilo samo 14 godina kad je prvi put došao ovamo. Sam boravak u tunelu bio je užasna kazna jer nam je bilo hladno. Bili smo gladni i umorni. Bilo je užasno. Tukli su nas i za najmanju povredu discipline. Kazna za sabotažu bila je smrt vješanjem. Naravno, gotovo se sve moglo protumačiti kao sabotaža. Radnici su bili smješteni ovdje, u konclogoru sagrađenom za radnu snagu za tunele. Kad su Amerikanci oslobodili kamp, uvjerili su se iz prve ruke u cijenu njemačkog raketnog programa. Više od 10.000 zatočenika umrlo je u izgradnji raketa V2, a to je skoro dvostruko više od broja ljudi koje su rakete pobile. Osobno mislim da nisu očekivali da ćemo živjeti duže od godine dana. Možda je hrana bila proračunata tako da trajemo 1 godinu i onda umremo. Jedna kriška kruha i malo juhe, takozvane juhe, u kojoj nije bilo nimalo hranjivih tvari. I uz kruh smo dobili malo margarina ili malenu takozvanu kobasicu ili neku tvar koja je podsjećala na džem. I to nam je bilo sve za taj dan. Tako smo stalno bili izgladnjeli. Poput većine raketnih inženjera koji su tamo radili, Konrad Dannenberg ne prihvaća nikakvu odgovornost. Naravno da sam bio zapanjen kad sam vidio jadne ljude koji su radili u Mittelwerku, ali nisam vidio nikakve strahote. Nisam vidio da su bili kažnjavani i prebijani kao što mnogi tvrde. Ne želim poreći da se to događalo, ali nije se događalo dok sam ja bio prisutan.
Naravno, postrojenje je bilo jadno. Osobito su zahodi bili neprihvatljivi za današnje uvjete. Za nas je naravno sve bilo pogrešno. Ali taj je raketni inženjer bio dobro hranjen, odjevan i plaćen, osiguran. Naravno, njemu je sve bilo u redu. Vjerojatno mu nikada prije nije bilo bolje. Dok su se američke medicinske ekipe brinule za napuštene zatočenike, druge su ekipe odvozile rakete i opremu u SAD. Nisu bili u mogućnosti posve isprazniti podzemnu tvornicu prije dolaska Rusa. Crvena armija našla je dovoljno materijala i za sebe. Obje su strane sada imale rakete, ali još su uvijek trebale mozgove koji su ih stvorili. Njihov glavni cilj, Werner von Braun, nestao je s više od 100 članova svoje raketne ekipe. Kružile su glasine da je na putu na jug, za Bavariju. Nekoliko stotina kilometara dalje, agenti koji su lovili njemački projekt atomske bombe nastavili su svoj lov na Wernera Heisenberga. Zarobljeni dokumenti doveli su ih do gradića po imenu Haigerloch. Nitko nije znao koliko su nacisti napredovali u izgradnji bombe, ali čuli su za mnoštvo tajnih aktivnosti koje se događaju oko špilje ispod gradskog dvorca. Agenti su lako pronašli špilju, ali debela čelična vrata bila su zaključana. Pukovnik Boris Paš, koji je umro 1995. opisao je kako su uspjeli ući u špilju. Na papiru koji je bio na vratima pisalo je ime upravitelja. Dovedite čovjeka čije je ime na tom papiru, naredio sam. Pretražili su grad u potrazi za upraviteljem. Paš je očajnički želio doći do onoga što je bilo u špilji i bio je spreman učiniti sve. Upravitelj me je pokušao uvjeriti da je samo računovođa. Kad je oklijevao na moju zapovjed da otključa vrata, rekao sam: prostrijelite bravu. Ako vam on bude stajao na putu, ustrijelite ga. Upravitelj je popustio i otvorio špilju. Ono što je Alsos otkrio unutra bilo je tako značajno da je sada pretvoreno u muzej. Duboko među kamenjem ispod dvorca, njemački su fizičari izgradili nuklearni reaktor. Kocke urana spuštene su i bombardirane neutronima u pokušaju da se postigne lančana reakcija i tako oslobodi strahovita količina energije. Heisenbergovoj ekipi nedostajalo je urana. Još nekoliko tona i reaktor je mogao proraditi. Pukovnik Paš još uvijek je trebao ispitati Heisenberga, ali njihov je najveći cilj nestao i zadnji je put bio viđen na putu prema Bavariji, gdje se trebao pridružiti svojoj obitelji. Kad su agenti počeli rastavljati reaktor, bili su šokirani otkrićem da je ključni uran nedostajao. Ljudi Martija Previtija brzo su okupili većinu ostalih njemačkih znanstvenika kako bi ih pokušali natjerati da progovore. Okupili smo fizičare i ispitali ih. Priznali su da imaju zalihu urana i da su ga zakopali. Nadali su se da će ga moći sakriti pred nama. Poslije 3 dana ispitivanja, njemački su fizičari napokon progovorili. Uputili su ispitivače u polje izvan grada. U strahu od mina, Marti je zatražio pomoć lokalnog Njemca. Nakon nekoliko sati kopanja, napokon su pronašli blago. Iskopali su više od 2 tone urana zakopanog izvan Haigerlocha. Zrakoplovstvo ga je prebacilo u Veliku Britaniju. Prilično je težak, pa je 20 aviona nekoliko puta išlo tamo i natrag dok se sve nije prebacilo. Većina vrijednog urana sada je bila u savezničkim rukama. Ali Hitlerovi najbolji znanstvenici još uvijek su bili u bijegu.
Nekoliko dana prije završetka rata, britanska obavještajna jedinica 30 AU žurno je tražila Hitlerove najbolje znanstvenike. Njihov cilj, dizajner raketnog aviona Helmut Walter, bio je iza neprijateljskih linija u luci Kiel. Kako bi uhvatili Waltera, oko 6 marinaca otišlo je ispred vojske, zajedno sa SAS-om. Ušli su ravno u Walterov stožer, čiju su lokaciju znali. I tamo je bio Walter. Isprva je odbijao svaku suradnju, ali nakon nekoliko dana odjednom je odlučio da bi mogao reći sve što zna. Walter je radio na radikalnom zrakoplovu o kojemu su Britanci željeli saznati više. Također su trebali nekoga dovoljno hrabrog tko bi pokušao upravljati letjelicom. Testni pilot Eric Brown bio je čovjek za taj posao. Legenda avijacije, Eric Brown upravljao je s više tipova zrakoplova od bilo koga u povijesti. Kad je doletio u Njemačku u zadnjim danima rata, bio je šokiran onime što je vidio. Bilo je to kao da ste ušetali u Aladinovu špilju, što se tiče naprednih zrakoplova. Uzletišta koja smo posjetili bila su uglavnom u stanju kaosa. No, čudili smo se što nisu dirali ni jedan od svojih naprednih mlaznih ili raketnih zrakoplova. Moje jedino objašnjenje za to je bilo da su bili toliko ponosni svojim dostignućima u ovom sektoru, pa su htjeli da vidimo što je bilo dostupno i što se moglo dogoditi. Erik se suočio s najčudnijim avionom u njemačkom Luftwaffeu, Messerschmittom 163, s raketnim motorom koji je dizajnirao Walter. To je bio avion koji je pokretao adrenalin. Svakako je bio velik izazov letjeti njime. Imao je velik broj revolucionarnih, inovativnih svojstava. Imao je zakošena krila, no iznad svega bio je na raketni pogon i slijetao je klizeći. Erik je očajnički želio otkriti kako je Messerschmitt 163 funkcionirao, ali što je više otkrivao o njemu, više je shvaćao da će ovo biti opasan testni let. Raketa koju je Walter dizajnirao za taj zrakoplov bila je veoma dobro osmišljena. Bila je malena, lagana i snažna, no budući da je koristila eksplozivnu smjesu goriva, dvije supstance koje, kad se spoje, eksplodiraju i pogone raketu, bila je poznata među svojim pilotima kao leteća bomba. Dva goriva pomješana daju 8 minuta raketne snage. Avion se mogao popeti na 6000 metara za manje od 2 minute, pa je tako mogao iznenadno napadati neprijateljske bombardere. Pilot je sjedio u kabini okružen raketnim gorivom. To nije bio avion za ljude slabih živaca. Više od 10 njemačkih pilota poginulo je pokušavajući upravljati avionom Messerschmitt 163. Većina je poginula pri uzlijetanju ili slijetanju, ali to nije brinulo Erika Browna. Ljudi koji su znali za ovo ohrabrivali su me da pokušam. A nije bilo nikoga tko bi nas zaustavio. To je bilo najvažnije. Buka je doista bila zaglušujuća. I dok ste sjedili u avionu koji se ljuljao od silne snage, osjećali ste se kao da oslobađate atomsku bombu. Mislim da se mora reći da ste se pribojavali onoga što vas čeka. Ali iskušenje je bilo tako veliko da ste morali pokušati. Eric Brown postao je prvi i jedini saveznički pilot koji je upravljao ovim raketnim avionom. Bilo je kao da upravljate odbjeglim vlakom. Nikad nisam doživio taj osjećaj u avionu. Uvijek je bio korak ispred mene i ja sam ga dostizao. Doista je oduzimao dah. Nakon što su testirali avion i zarobili čovjeka koji ga je dizajnirao,
Britanci su sada bili spremni iskoristiti tu novu raketnu tehnologiju. Dosad je već većina Njemačke pala u ruke saveznika. Crvena armija okružila je Berlin i počela napredovati prema središtu grada. 100 km dalje američka i ruska vojska prvi su se put susrele na rijeci Elbi. Pred kamerama su se obje strane ponašale kao da su najbolji prijatelji. No iza scene, bitka za njemački plijen sada je bila najnapetija. Kad je njemački napad napokon krenuo, bilo je mnoštvo aktivnosti. Bilo je mnogo ciljeva. Svi su trčali u svim smjerovima. Osiguravali stvari, tražili stvari, nalazili stvari, ne uspijevali naći stvari. Opovrgavali ili pokušali opovrgnuti Rusima što je više bilo moguće. Sprečavali Ruse da prvi dođu do nečega i odvozeći to u nepoznatom smjeru. Mnogo natjecanja. Obje su strane znale da su prave nagrade, Hitlerovi najbolji znanstvenici, pobjegli u planinska odmarališta u Bavariji, na jugu Njemačke. Nuklearni fizičar Werner Heisenberg i raketni inženjer Werner von Braun došli su se ovamo sakriti od strašnih borbi na sjeveru. Također su željeli biti što je dalje moguće od ruskog fronta. Žureći kroz Bavariju, Amerikanci su se nadali da će prvi zarobiti von Brauna i njegov tim raketnih stručnjaka. Ali njemački su raketaši već imali vlastite planove. Imali smo tajne sastanke s von Braunom i nekim od njegovih najbližih suradnika o tome što ćemo učiniti na kraju rata. Razmišljali smo, bismo li se trebali predati Rusima. Postojale su naznake da Ruse zanima raketna tehnologija, no čuli smo mnoštvo loših stvari o Rusima. Mislim da smo svi shvaćali da smo sve dva dali velik doprinos visokoj tehnologiji. Pa smo se nadali da će nam to pomoći preživjeti rat i raditi nešto vrijedno nakon njega. Von Braun je shvaćao da bi jedinstveno znanje njegove raketne ekipe moglo osigurati kraljevski tretman po završetku rata. Dan nakon objave Hitlerove smrti, njemački raketni stručnjaci izašli su iz svog skloništa. U svom ludom bijegu na jug, von Braun je slomio ruku u automobilskoj nesreći. Bilo im je lakše što se predaju Amerikancima, a ne Rusima. Von Braun je poslan u Sjedinjene Američke Države. Njegova budućnost u dizajniranju raketa sada se činila sigurnom, ako se zanemari njegovo članstvo u SS-u i korištenje robovske radne snage. Osamdeset kilometara istočno, agenti koji su tražili atomskog znanstvenika Wernera Heisenberga također su se približavali svom cilju. Bili su daleko ispred američkih prvih borbenih linija, a SS je bio aktivan u tom području. Pukovnik Boris Paš znao je da bi bilo opasno ići još puno dalje. Trebao sam pričekati da nam se pridruži pješaštvo ili nastaviti kao u prošlim operacijama. Odlučio sam krenuti dalje. Tada, a i danas, mislim da je hitnost koju nam je nametnuo Washington opravdavala daljnje napredovanje. Zapravo ga je učinila imperativnim. Heisenberg je bio u obiteljskom domu iznad jezera Walhensee. Njegovom sinu Johanu tada je bilo 6 godina i sjeća se dolaska Amerikanaca. Bilo je jasno da američke snage napreduju prema nama i moj otac tada često odlazio na brdo, odakle je mogao vidjeti borbe. Tada je informirao ljude da će najvjerojatnije doći Amerikanci. Izbjegavajući SS, pukovnik Paš i njegovi ljudi napredovali su prema Heisenbergovoj kući. 3. svibnja napokon su zarobili svoj najvažniji cilj.
Sjećam se da sam tada bio u posjetu baki sa svojim ocem. Došao je poziv da bi se moj otac s mjesta trebao vratiti svojoj kući. Tada sam došao ovamo i vidjeli smo američke vojnike na terasi. Doimali su se prijateljski raspoloženi. Heisenberg je poslan u Englesku na ispitivanje. Ali proći će nekoliko mjeseci prije nego što će Hitlerov najbolji fizičar otkriti koliko zna o izgradnji atomske bombe. Četiri dana nakon Heisenbergova zarobljavanja, Njemačka se predala. U Berlinu se život počeo smirivati nakon 4 godine rata. Kako su Britanija, Amerika i Rusija preuzele svoje okupacijske zone, u odnosu između saveznika došlo je do zahlađenja. Britanska jedinica komandosa 30 AU djelovala je u gradu i naišla na hladan prijam kod Rusa. Bilo je vrlo osjetljivo i teško. I ljudi su morali prilično paziti da nikada ne dođe do nasilja. Mislim da do toga nikada nije došlo, ali nastala je obostrana netrpeljivost. Tada sam prvi put postao svjestan da je nastao hladni rat samo nekoliko tjedana po završetku rata. Bili smo u hladnom ratu. Rusko neprijateljstvo bilo je razumljivo. Jedinica 30 AU nije bila u Berlinu u mirovnoj misiji. Njihovi su agenti sada zalazili duboko u rusku zonu i krijumčarili žene i obitelji zarobljenih znanstvenika na zapad. Odjenuli smo Njemicu kao britansku časnicu ATS-a i provezli je kroz 2 ruske kontrolne točke od zapadnog Berlina kroz Helmstedt u zapadnu Njemačku. 2 Russian checkpoints from West Berlin through Helmstedt into West Germany. Bila je dobra glumica i govorila je malo engleskoga, ali srećom nitko joj se nije obraćao, pa je sve bilo u redu. A i Rusi onako vjerojatno ne bi ništa posumnjali. Nakon ujedinjenja s obiteljima, ključni njemački znanstvenici prebačeni su u Britaniju. Helmut Walter, izumitelj raketnog motora za Messerschmitt 163, došao je na sjever Engleske kako bi nastavio raditi s posve njemačkom ekipom znanstvenika. U međuvremenu su goleme količine njemačkih znanstvenih materijala, tehnologije i istraživanja spremana i odnošena u Britaniju, Ameriku i Rusiju. Što se tiče urana, kojega je zarobila misija Alsos u mjestima kao što je Heigleroch, više od 1000 tona poslano američkom projektu Manhattan, koji je prikupljao goleme zalihe za vlastito istraživanje atomske bombe. Glavni Alsosov cilj, Werner Heisenberg i 9 drugih njemačkih fizičara boravili su u Ladanskoj kući u Engleskoj. U zadnjem pokušaju da se dozna više o nacističkoj bombi, tajni mikrofoni postavljeni su po kući kako bi se prisluškivalo Njemce. Znanstvenici su odali malo toga, sve dok ih vijest na radiju 6. kolovoza 1945. nije šokirala i navela da progovore. Vijesti. Rano jutros najstrašnija snaga ikad izmišljena bačena je na Japan. Atomska bomba. Fizičari su odmah pokušali otkriti kako je Amerikancima to uspjelo. Skriveni mikrofoni snimili su Heisenbergova razmišljanja. Činilo se da je posve pogrešno razumio fiziku bombe. Njegov ratni dizajn atomske bombe zahtijevao je 1000 kilograma urana, dok ga je u bombi za Hirošimu bilo samo 56 kilograma. Britancima i Amerikancima koji su slušali ovo, napokon je objasnilo zašto njemački projekt bombe nikada nije uspio. Ubrzo poslije toga Heisenberg je oslobođen i vraćen u Njemačku.
više ga se nije smatralo prijetnjom. Tri mjeseca poslije pobjede u Europi, 15. je kolovoza proglašen danom pobjede nad Japanom. Dugo u noć sretno je mnoštvo slavilo kraj najvećeg rata u povijesti. New York nikada prije nije ovako slavio, ali nikada ni nije imao bolji razlog. Rat je možda bio gotov, ali utrka za iskorištavanjem njemačke tehnologije još je uvijek trajala. Nekoliko tjedana poslije dana pobjede nad Japanom, Eric Braun doletio je kući u njemačkom avionu. To je uzbudljiv osjećaj jer mislite da je to veoma značajna vijest. Svaki njemački avion koji je dolazio bio je dočekivan baražnom paljbom, ali mi smo sada dopremali njihov najznačajniji avion bez osobitih problema. Avion kojim je Eric upravljao bio je puno važniji od opasnog eksplozivnog raketnog aviona kojeg je ranije testirao. Ovaj avion imaće velik utjecaj na hladni rat. Messerschmitt 262 bio je prvi mlazni avion na svijetu. Izgleda prilično zlokobno, kao morski pas. Doista je izgledao kao da bi mogao prouzročiti mnogo problema, veoma smrtonosno. Veliki motori i dno morskog psa apsolutno je ravno. Sve s ciljem postizanja minimalnog otpora i najveće brzine. Njemački su se piloti hvalili da je Messerschmitt 262 bio više od 160 km/h brži od bilo čega što su imali saveznici. Provjerili smo to u Farnboru i došli do spoznaja da su njihove brojke bile prilično točne. Najveća brzina ovog aviona je 909 km/h. U to je vrijeme naš najbolji lovac imao najveću brzinu 713 km/h. Idete od 713 do 909. To je kvantni skok. 262 je mogao promijeniti tijek rata, ali razvijen je prekasno za naciste. Svakako će utjecati na buduće sukobe. U Americi su inženjeri također proučavali njemačke zrakoplove kako bi lakše razvili vlastiti mlažnjak. Postoji slavna priča o šefu aerodinamičnog dizajna sjevernoameričkih zrakoplova, koji je upisao večernju školu kako bi naučio njemački i mogao doista razumjeti što čita. A zatim je njegov dizajnerski tim dobio pristup Messerschmittu 262. Gledajući avion i dizajn, posve su odbacili vlastiti dizajn za XP-86 i redizajnirali ga kao avion nakošenih krila pod kutom 35 stupnjeva, koji je postao Sabre, jedan od najboljih mlaznih lovaca toga doba. Za Sabre su Amerikanci mislili da su izgradili najnapredniji avion na svijetu. Ali nisu znali da su Rusi pronašli posve iste njemačke podatke i iskoristili ih za izgradnju vlastitog mlažnjaka položenih krila, MiG-15. U prosincu 1950. dva su se aviona susrela prvi put u Korejskom ratu. Kad su se prvi ruski MiG-ovi 15 pojavili nad Korejom, došlo je do strahovitog šoka i američki su piloti mislili da ih napadaju američki zrakoplovi. Pomutnja je u tim prvim danima bila golema. Američki piloti nisu mogli vjerovati što vide. MiG-ovi se praktički nisu mogli razlikovati od Sabra. Čini se da je jasno da su Rusi i Amerikanci čitali isti scenarij. Slično se događalo i s raketnom tehnologijom. Od dolaska u Ameriku, Wernher von Braun i njegova V2 ekipa naporno su razvijali rakete za SAD. Više od 100 njemačkih raketnih stručnjaka dobili su ugovore da prenesu američkim inženjerima sve što znaju. Američka je vlada imala stroga pravila o zapošljavanju bivših nacista, pa su se nezgodne činjenice, kao što je von Braunovo članstvo u SS-u, pomele pod sag. Tisuće se dokumenata o njemačkim raketnim stručnjacima još uvijek kriju od javnosti. S von Braunom na svojoj strani, Amerika je bila uvjerena da je vodeća u svijetu.
a onda se 4. listopada 1957. to samopouzdanje srušilo. Sovjetska raketa R-7 lansirana je u svemir s prvim svjetskim satelitom, Sputnikom. Sputnikov signal nije se izgubio iznad SAD-a dok je kružio oko Zemlje. Ako su Rusi mogli ispaliti predmet u svemir, mogli su ispaliti i nuklearnu bojevu glavu na SAD. Sjedinjene države okrenule su se von Braunu. Do sredine 60-ih Amerika i Rusija imale su tisuće raketa koje su usmjerile jedna prema drugoj. Sve su nastale od von Braunovog dizajna za V2. Von Braunovo najveće dostignuće bila je NASIna Apollo misija i slijetanje na mjesec. I američki i ruski svemirski programi izgrađeni su oko njemačke znanosti. U žurbi da iskoriste nacističko znanje, obje su strane odlučile zaboraviti prošlost znanstvenika. Kad sam čuo da su u Americi tretirani poput nacionalnih junaka, osjetio sam bijes i gađenje. I was outraged and disgusted. And I thought it was not only Mislio sam da je to nepoštivanje ne samo nas, već i njihovih poginulih ljudi. Tisuće američkih vojnika je poginulo oslobađajući Europu, a ovi su ljudi bili glavno uporište Hitlerove vladavine terora, a slavili su ih kao junake. mainstays of Hitler's reign of terror, and there they were being feted like heroes. Odvratno. Jedan od najvećih uspjeha hladnog rata zauvijek će ostati u tami sjene von Braunove prošlosti, podzemnog pakla u kojemu su se gradila Hitlerova čudesna oružja. Tekst čitao Krunoslav Belko. Tonska obrada Ater Studio. Produkcija Duplikato.